Nešto je više od mjesec dana do parlamentarnih izbora, službena kampanja još nije počela, ali ova neslužbena je u punom jeku. Kako je izgledalo biti dio aktualne vlasti te što očekuje od sastavljanja nove vlade, razgovaram s našim današnjim gostom, predsjednikom SDSS-a Miloradom Pupovcem. Gospodine Pupovac, dobar dan. Dobar dan. Kad se osvrnemo na sve što se događalo u mandatu za nama, na brojne prelaske, pretrčavanja, žetončiće popularne i dotad nezamislivu koaliciju HDZ-a i HNS-a, kako se vi osjećate što ste bili dio takve vlade? Vlada je počela u periodu ozbiljne, duboke političke krize nakon kraha suradnje između HDZ-a i MOST-a i završila je sa ozbiljnom i dubokom krizom koja je posljedica COVID-19 i koja je ekonomska posljedica koje je donijela pandemija, ali koja su se mogle očekivati zbog općih kriznih trendova koji nas okružuju. U samoj koaliciji i u tom razdoblju to je bila doista teško razdoblje, posebno za zastupnike nacionalnih manjina, jer se govor mržnje, netolerancija manifestirala u Saboru, izvan Sabora i bilo je iznimno teško politički djelovati u takvim okolnostima. Iznimno teško je bilo tražiti načine kako da se održi postojeća koalicija. Jeste li u toj vladi često morali gutati knedle i gaziti neka svoja uvjerenja? Pa kad su posrijedi stranački prelasci, kada su posrijedi zastupnici koji su prelazili sa jedne liste na drugu listu, to je doista nešto što se predstavlja tamnu stranu ovoga mandata i ove vladajuće većine. Nadao sam se da akteri koji su to predvodili, takve prelaske, to neće činiti, ali su činili i izgleda da su ipak skupo platili tu vrstu politike i tu vrstu političkog ponašanja koju, na sreću, ne samo neki od nas u vladajućoj koaliciji nismo mogli ni prihvaćati niti dobro gledati, nego na nju, što je mnogo važnije, dobro ne gledaju građani, dobro ne gledaju birači. I nadam se da nakon ovih izbora takvih postupaka više neće biti i nije nam nikakva utjeha što neki kažu toga imamo u Italiji, toga imamo ovdje, to se događa svaki dan i tako dalje. To je nešto što ipak predstavlja političku nemoralnost i nerijetko političku korupciju. Vi ste na neki način bili dio toga, iako vaši zastupnici to nisu radili. Kad sad podvučete crtu, možete li sada reći je li vam žao što ste bili u toj vladi? Pa ne mogu reći da mi je žao što sam bio u vladi, jer smo ipak napravili neku vrstu iskoraka u različitim segmentima i političkog i ekonomskog života, i političke kulture i neke vrste ekonomskog sređivanja stanja u zemlji. Da nije bilo toga, veliko je pitanje šta bi zapravo bilo. Ko bi danas i koji bi akteri danas vladali političkom scenom? Neki od njih, zahvaljujući toj koaliciji, ne vladaju i vjerojatno će teško vladati u buduće. I to je neka vrsta pozitivnog učinka. Ono što mi je žao što u cijeloj stvari nismo išli brže i što nismo išli još rezolutnije, još odlučnije. Ali razumijem da nije isto biti u cipelama jedne male stranke kao što je moja i biti u cipelama jedne velike stranke kao što je HDZ ili SDP. Razumijete, dakle, premijera Plenkovića, što je na neke stvari morao vjerojatno zatvarati oči? Pa ne znam da li je zatvarao oči ili je morao raditi kompromise, jer to je bila ozbiljna igra moći i odnosa snaga unutar njegove vlastite stranke, unutar opće političke scene i ne samo političke scene, nego i moćnih političkih aktera, moćnih aktera izvan samih stranačkih politika. Da. To nije jednostavna stvar.
Spomenuli ste već da neke stvari vam je bilo teško gledati. Zanima me je li među njima i ova HOS-ova ploča s natpisom "Za dom spremni" koja je prvo bila u Jasenovcu, onda nakon negodovanja kao da bi se situacija smirila prebačena malo dalje u Novsku. Možete li vi ikako prihvatiti tezu da pozdrav "Za dom spremni" nije ustaški pozdrav, nego eto pozdrav pod kojim su se pripadnici HOS-a borili za Hrvatsku u Domovinskom ratu? To je ustaški pozdrav i teško mu je pripisivati praktički nemoguće bilo koje drugo značenje nakon razdoblja ustaškog pokreta i isto tako je teško to pravdati činjenicom da su neke formacije za vrijeme rata u Hrvatskoj pozdravljale tim pozdravom i budući da su kasnije priključene Hrvatskoj vojsci da time taj pozdrav više nije ustaški. Ni to ne odgovara činjenicama, ne samo povijesnim, nego ne odgovara niti činjenicama iz samoga rata, jer ti ljudi doista jesu veličali Pavelića, jesu veličali Pavelićevu ustašku ideologiju, jesu se pozdravljali sa više ili manje uvjerenja u to da to rade kao sljedbenici ustaškog pokreta. Uostalom, neki od njih to više ili manje i danas neskriveno pokazuju. Gospodine Pupovac, jeste li se kod premijera Plenkovića otvoreno zalagali da se taj pozdrav možda i zakonom zabrani, pa da tu priču jednom zauvijek stavimo sa strane? Pa, mi smo u toj priči razgovarali, ali premijer Plenković nije bio sklon toj vrsti zakonskih zabrana. I sasvim je sigurno da jedna stranka, koliko god bila moćna, a HDZ ima moć, ali nema usuglašenost oko toga, jer je i sam podijeljen oko tog pozdrava, nije dovoljan kao takav da bi se postiglo rješenje koje će taj pozdrav smjestiti u historiju, smjestiti ga tamo gdje je moje mjesto i vrednovati ga na način na koji ga treba vrednovati. Zato je potrebna šira podrška političkih stranaka. Jednom smo o tome razgovarali u Saboru, u Odboru za Ustav i imali smo prilično visok stupanj suglasnosti oko toga što je potrebno napraviti, ali strahovi koji postoje da desnica to podmeće zato da bi mogla destabilizirati one koji žele naći rješenje s tim su bili jači u tom trenutku i mislim da su još uvijek prisutni kod dijela naših stranaka. Izbori koji su pred nama za, kao što sam rekla, nešto više od mjesec dana mogli bi biti vrlo neizvjesni. Velika koalicija HDZ-a i SDP-a barem javno odbacuje se kao ikakva mogućnost. Mislite li vi da je zapravo najizglednija buduća vlada HDZ-a i Domovinskog pokreta i njegovih partnera Miroslava Škore? Pa mi sigurno nećemo odlučivati volju stranaka na koju stranu one žele, pa nećemo odlučivati ni o volji HDZ-a, niti o volji onoga što se naziva Domovinski pokret, ali ako budemo mogli sudjelovati i ako ćemo sudjelovati u formiranju vladajuće većine, onda sasvim sigurno imat ćemo svoja politička stajališta i imat ćemo pozicije o tome što se može, a što se ne može. Prema tome, društvo koje je okupljeno u tom što se zove Domovinski pokret veoma često zapravo nalikuje na neke otpadnike od bivših koalicija HDZ-a ili bivših partnera HDZ-a, bivših ljudi na listi HDZ-a ili ljutih protivnika danas samoga HDZ-a. Da li je zamislivo da HDZ odluči ići sa njima i da sve ono što je uradio u proteklih nekoliko godina da bi se reformirao kao istinski demokršćanska stranka, a ne stranka koja je nacionalističko-klerikalna, koja je u jednom svome dijelu ustašofilska, to ja ne znam. Ali ako bi to uradili, sasvim sigurno da bi na sve ono što su učinili u nekom smislu pljunuli ili smatrali da je to nebitno i napravili zaokret koji bi sasvim sigurno udaljio od politika nacionalnih manjina, od politika građanskih, liberalnih stranaka, kao što je HNS, i od politika stranaka lijevoga centra ili lijevih stranaka općenito,
i produbio sukob unutar hrvatskog društva i još jedan puta vratio na političku scenu one snage koje su Hrvatsku duboko podijelile 2015. godine. U takvoj vlasti ni u kojem scenariju vi ne možete i nećete sudjelovati? Nije popularno da prije izbora dajete svojim izjavama priliku različitim akterima da zarađuju političke poene i nije ni pametno. Prema tome, mi znamo s kim ćemo sudjelovati i s kim nećemo sudjelovati. Pogledajte u proteklih 5-6 godina s kim smo sudjelovali i s kim nismo sudjelovali. Oni koji su nam krali mandate, s njima sigurno nećemo sudjelovati. S onima koji su krenuli s parolama ili sličnim parolama o tome da je dosta sramotne i ponižavajuće koalicije sa SDSS-om, s čim je započela nova faza antimanjinske i antidemokratske politike u Hrvatskoj 2013. i 2014. godine, s njima, njihovim nasljednicima ili njihovim sljedbenicima, sasvim sigurno nećemo moći sudjelovati u formiranju bilo kakve većine. Već ste rekli, dakle, što mislite o onima koje je okupio Miroslav Škoro, ali nisam čula što zapravo mislite o Miroslavu Škori. Pa smatrate li i njega takvim ili je on ipak nešto drugo? Ja Miroslava Škoru ne poznam dovoljno osim kao pjevača. A ni tu nisam najbolji poznavalac. Prema tome, kao političara ga znamo samo iz vremena predsjedničke kampanje. To jest kao čovjeka koji je ušao u sferu politike. Ako kažem kao političara, teško je to da reći. Dakle, pjevača koji je ušao u političku sferu uz podršku različitih moćnih ljudi, uz različitih krugova i koji se koristi najdirektnijim populističkim metodama za koje se vjeruje da mogu imati rezultata u spoju njegove pjevačke popularnosti s jedne strane koja je nacionalno sentimentalna i s druge strane njegovoga pozivanja na to da će služiti narodu i da će kroz njega progovoriti narod i da će kroz njega i s pomoću njega narod vladati. Ja sam predugo u politici, previše znam o povijesti politika i političkih ideja i ideologija da bih mogao vjerovati u takvu ideju politike. A kakav je čovjek i kako bi se mogao ponašati u realnim političkim okolnostima, teško mi je reći. Sasvim sigurno, po svemu onome kako to izgleda, mnoge riječi koje on govori zapravo ne sjede mu tako kao pjesme koje pjevaju. Mnoge riječi koje izgovara ne pjeva s takvom lakoćom, ne izgovara s takvom lakoćom kao riječi pjesama koje je pjevao. U drugim riječima znači da to što mu neki serviraju da izgovori i da govori nije uvijek sa njegovim uvjerenjem najbliže. To je najbolje pokazala rasprava u predsjedničkoj kampanji gdje je pokazao da ima moralni problem da se sučeli s tim što je zapravo govorio i koje su posljedice toga što govori. Ali ne bih dalje o tome jer je to nije posao nas da, pogotovo ne mojega viđenja politike, da previše komentiram druge ljude. Ipak ću vas još malo o drugim ljudima. Zanima me koliko mislite da je moguća pobjeda lijevog bloka? Mislite li da bi ova Restart koalicija u suradnji s vama manjinama mogla imati dovoljnu ruku za formiranje vlade? I odmah pod pitanje, možete li zamisliti Davora Bernardića kao predsjednika vlade? Znate, odlaskom dijela HNS-a u koaliciju sa HDZ-om i teškim riječima koje su pale na račun HNS-a i takvog njegovog poteza, lijeva politička scena je izgubila jednog važnog partnera za formiranje većine. Do danas ga nije nadoknadila.
do danas nije našla nadomjestku za tog partnera. I ja da sam bio na poziciji ljudi koji vode SDP ili srodne stranke, bio bih oprezniji u pogledu međusobnih političkih obračuna. Neću reći da su ti obračuni bili pregrubi, to nije svojstvo SDP-a, bar ne većine ljudi u SDP-u, ali reći ću da sa odlaskom HNS-a ili dijela HNS-a u koaliciju sa HDZ-om, SDP je izgubio jednog važnog strateškog partnera za kojega još uvijek nije našao zamjenu. Niti. Hoćete reći, trebali su ostaviti otvorena vrata, pa makar i HDZ-u? Ja sam smatrao da je, dugo sam smatrao da je koalicija, velika koalicija između HDZ-a i SDP-a nešto što je dobro za Hrvatsku. Nešto što bi Hrvatska trebala proći. Prvo zato da završi elemente građanskog političkog rata kroz koji smo prolazili 90-ih i prolazimo danas. I da te stvari stavimo ad acta. Mi mnogo pričamo o politici pomirenja, ali to je politika pomirenja koja je bila u glavi jednog čovjeka, a to je bio Franjo Tuđman, i u rukama jednog čovjeka, a to je Franjo Tuđman, i djelomično crkva, kako ona to vidi, ali ne kako to vide ozbiljne političke stranke i kako one to mogu doprinijeti kao što su to učinile demokršćani i socijaldemokrati u Njemačkoj ili u Austriji. Mi to nismo prošli. Nismo to prošli nikad i posredi drugi svjetski rat, nismo to prošli nikad i posredi ratni raspad zajedničke države i formiranje vlastite države. I mislim da bez ovakve ili onakve suradnje, bez koalicije ili bez razgovora partnerskoga između vodećih političkih stranaka, to neće završiti. I to je potrebno. Drugi razlog je činjenica da zapravo sređivanje države bez i obračuna sa korupcijom, sa kriminalom, sa državnom neefikasnošću, sa pokušajima crkve i drugih institucija da oni budu država nad državom ili autoritet nad vlašću, to bez te vrste suradnje teško može proći. Vrlo teško. I dalje smatrate da bi nam ta velika koalicija dobro došla da riješimo ove stvari koje ste rekli? Pa neću to danas reći, zato što danas imamo kohabitaciju između predsjednika Republike koji je lijevi liberal, socijaldemokrat, nešto od toga, ili sve to zajedno. I s druge strane imamo HDZ koji se pokušava postaviti na desni centar, i ta kohabitacija bi mogla biti neka vrsta polukoraka u tom smjeru o kojem govorimo. Uh-huh. To se vidjelo i proteklih nekoliko tjedana uz sve njihove međusobne polemike i rasprave, ali to je kad su posrijedi povijesne teme normalno, kad su posrijedi aktualne teme također normalno. Gospodine Popovac, je li zapravo vama bolja pozicija kada je desnica ili centar desnica, HDZ i partneri na vlasti? U tom slučaju onda nemamo preglasnu ultradesnicu, nemamo šatoraše, nemamo slične takve manifestacije. Pa dobro, nismo mi imali šatoraše uvijek i u svim razdobljima. Oni su bili unutar HDZ-a sve do početka 2000. I oni su bili kontrolirani unutar toga pod autoritetom predsjednika Tuđmana. Kasnije, kad se krenulo u demokratizaciju, onda su krenule, kako je Slobodan Milošević govorio, institucionalne i vaninstitucionalne metode političke borbe. To znači da se HDZ poslužio tom vrstom prakse. Dakle, možemo i u institucijama, možemo i na ulici, možemo demokratski, možemo nedemokratski. I takav HDZ je bio zaustavljen u vrijeme kad smo pristupali Europskoj uniji. I u to vrijeme je bilo moguće sa priličnim pozitivnim rezultatima i po zemlju i po pripadnike manjina sudjelovati u koaliciji. Kasnije, dakle, kad je predsjednik HDZ-a postao Tomislav Karamarko,
to je postalo iznimno teško. Karamarko nije bio čovjek koji je mogao vladati tako šarolikim društvom kako je okupio za izbore 2015. kao što je to činio Franjo Tuđman. I onda su, niti je mogao, niti je bilo karakteristično to da se pušta ljude na ulicu, da sa ulice upadaju institucije kao što je Vijeće za elektroničko medije, kao što je Agencija za elektroničke medije, da upadaju u parlament, da upadaju u gradske uprave, da razbijaju ploče koje država postavi na, na službene državne zgrade državnih institucija. To sasvim sigurno nije bilo moguće, kao ni to da se napada ljude, upada im se u stanove kao što se upalo u stane režisera Frljića, ili da se napada ljude na ulici kao što se meni događalo ili drugim ljudima drugačijih uvjerenja i drugačije političke pozicije kao što je zastupnik Peđa Grbin. Diskusiju. Mislite li da bi sada u slučaju pobjede lijeve koalicije mogli opet gledati takva događanja? Ukoliko bi HDZ ovakav kakav jeste oslabio, sasvim sigurno. Hoće li... HDZ ovakav kakav je sada, on sasvim sigurno može biti neka vrsta brane tome što se događalo u tim razdobljima. Ne mogu reći da će biti potpuna brana, jer nažalost vidimo da se to događa unatoč našoj koalicijskoj suradnji, ali sasvim sigurno da jedan nedovoljno čvrsti, jak, desni, lijevi centar ne bi mogao biti brana da zaustavi takve stvari, unatoč činjenici što je predsjednik lijevog centra u uredu, odnosno što je izabrani predsjednik pripadnik politike lijevog centra. Dakle, toga se bojimo. To je objektivna mogućnost i to objektivno nas čini opreznim kod naših političkih izbora. Bojite se slabog HDZ-a? Ne, bojimo se toga da bojimo se podjednako slabog HDZ-a i podjednako slaboga SDP-a, jer bez dovoljno jakoga SDP-a HDZ sasvim sigurno može otići udesno. Bez dovoljno jakoga HDZ-a koji ima desnu političku orijentaciju, onda može postati meta najrazličitijih političkih opcija, bilo populističkih, bilo klerikalističkih, koje će htjeti uzeti svoje kolač vlasti. Dakle, mi, da se vratimo na vaše prvo pitanje, koliko god bila nepopularna ova koalicija od samog početka, mi smo zapravo uspjeli pomoći da se politička scena koliko toliko konsolidira, da vodeće političke stranke kao što su HDZ i SDP obnove svoju političku moć, a da avanturističke grupacije i političko-ekstremne grupacije više nemaju tu snagu kakve su imale do toga razdoblja. Gospodine Pupovac, očekujete li da će SDSS opet dobiti sva tri mjesta u 12. izbornoj jedinici? Da, očekujemo. Ne vidimo ovoga trenutka nikakvu prepreku da se ta tri mandata dobiju, da kandidati Dragana Jeckov sa Milom Horvatom kao zamjenikom, Boris Milošević sa našom kolegicom Anjom Šimpraga iz Knina i ja sa svojim zamjenikom Dejanom Mihajlovićem iz Krnjaka ne dobijemo te mandate. Kako ocjenjujete dosadašnju ovu predkampanju? Padale su dosta teške riječi, komentirala se čak i obitelj, spominjao rektalni alpinizam. Mislite li da ta kampanja može donijeti išta dobroga? A što se tiče rektalnog alpinizma, to nije karakteristično niti za desnije političke stranke, a kamoli za lijeve stranke kao što je SDP. To je naprosto bio jedan, kako bih rekao,
To je došlo sa strane u usta predsjednika SDP-a i kao što su i ponašanje nekih SDP-ovih zastupnika poput Gordana Marasa zapravo neka vrsta posljedice utjecaja nekih zastupnika, recimo iz Mosta, a ne originalno smišljenih koncepata političke borbe samog SDP-a. I to je šteta i dobro je da je to izoliran slučaj kad su posrijedi ta vrsta jezika koja se Bernardiću očito omakla. A što se tiče obitelji, to smo imali u vrijeme između predsjednika, danas predsjednika Milanovića i premijera Plenkovića, spominjanje majke, spominjanje ovoga ili onoga, to je nešto što također nije svojstveno ozbiljnijoj, razvijenijoj političkoj kulturi. To je nešto što pripada kafanskim tipovima političkih polemika i ja se nadam da je to iza nas i da se to neće događati, a da ćemo se usmjeriti na ono što je stvarno problem, što su stvarno problemi u zemlji. Mi doista imamo ozbiljne i duboke probleme i svođenje priče na to ko će biti verbalno glasniji ili okrutniji, to je besmisleno. To ne pripada ozbiljnim političkim strankama. Idemo sada prema kraju ovog razgovora. Zanima me samo, postoji li neki glavni uvjet koji će biti vaš uoči ulaska u neku buduću vladu, ako do toga dođe, naravno? Dobro je da je Europska komisija donijela plan od 750 milijardi eura za saniranje ekonomskih posljedica COVID-19 i ekonomskih posljedica loših ekonomskih politika koje su vladale u Europskoj uniji pa onda i u Hrvatskoj. I da će Hrvatska dobiti oko više od 10% toga iznosa, dakle oko nešto više od 10 milijardi, od toga 7,3 milijarde. Ono što nije dobro, potencijalno može biti loše, jeste da nas to uspava. I da kažemo, a sad imamo novaca da se oporavimo. Pa onda da prestanemo razmišljati o tome što zapravo trebamo činiti da promijenimo svoju ekonomiju. Naša ekonomija ovakva kako jeste, pokazala se neodrživa. Da promijenimo državu i njezinu funkcioniranje. Previše je ljudi koji bi htjeli da u državi zapravo nema više gotovo nikakvih javnih usluga, da gotovo nema javnih servisa, da država samo služi kapitalistima, tajkunima i minimalno građanima kad je po sredi sigurnosti minimalna zdravstvena zaštita i minimalno školovanje. Mi nismo za takvu državu. Mi tražimo održivu ekonomiju i tražimo održivu funkcionalnu državu i tražimo tolerantno društvo. Društvo u kojem će biti svi jednaki. Oni koji pristanu na tu vrstu razgovora s nama i postignemo kompromis oko toga kako ćemo na to gledati, oni mogu biti naši partneri. Tijekom dana na našim društvenim mrežama pozvali smo i naše čitatelje da nam šalju pitanja za vas. Moram priznati da mi je neka bilo i mučno čitati, a kamo je da ih sad ponovim na glas, ali evo ipak smo izdvojili, molit ću vas kratko, samom smo kraju. Čitateljica jedna pita, kada planirate doći na proslavu Oluje? Ne planiram doći na proslavu Oluje. Oluja je proslava koja ne uviđa tragediju koja se dogodila Srbima u Hrvatskoj, koja je se dogodila Hrvatskoj sa gubitkom značajnog dijela njezinog stanovništva srpske nacionalnosti, koja ne uviđa da etničko čišćenje ne može biti osnova za bilo koju vrstu slavljenja. Da slavimo mir, da slavimo kontrolu naših granica, da pozovemo sve ljude koji žele da u tim granicama normalno žive i da se normalno vrate živjeti u to, nikome ne bi trebao pozivati, nego bih ja pozvao sve te ljude da se pridruže i da zajedno to slavimo. To se nije dogodilo od 95. na ovamo i budući da zato nema sluha, onda oni koji me pozivaju neka
osvijesti tu činjenicu. Da to nije samo moj problem, nego da je to problem cijele Hrvatske. Hrvatska je izgubila na stotine tisuća ljudi, bilo u ratu, bilo u lošoj ekonomskoj politici. Smatra li gospodin Pupovac da na njegovu političku sliku i pojavu u Hrvatskoj negativno utječe to što podržava političare u Srbiji, kao što je, na primjer, Vučić, s obzirom na to da je to osoba koja se nikad nije ogradila od velikosrpske agresije, također čitatelj pitao. Moji sastanci sa ljudima u Srbiji, sa predstavnicima vlasti u Srbiji, su nešto što predstavlja moju obavezu kao predstavnika Srba u Hrvatskoj, kao što je to slučaj i sa našim kolegama predstavnicima Hrvata u Srbiji, neovisno o tome koliko se i kako se slažemo sa politikama koje se tamo vode. Prema tome, te sastanke ne treba tumačiti ni kao podršku, niti kao neprijateljstvo prema Hrvatskoj, nego kao komunikaciju koja je, kad su posrijedi ostvarivanje kontakata sa državnim institucijama, neizbježne između pripadnika manjina i njihovih matičnih država. Sve do momenta dok te komunikacije su moguće i sve do momenta dok države međusobno još koliko toliko normalno komuniciraju. Onoga momenta kad države prestaju normalno komunicirati, onoga momenta ni komunikacije manjina sa njihovim matičnim državama ne mogu komunicirati. Ali dok se susreću predstavnici službene vlasti u Hrvatskoj sa predstavnicima službene vlasti u Srbiji, ne vidim razloga zašto se ne bi mogli susretati predstavnici manjina. To ako se netko iz Hrvatske susretne sa nekim iz Srbije, ne znači da misli kao i taj iz Srbije i obrnuto. A to, naravno, treba poći od pretpostavke da je to tako i sa predstavnicima manjina. I evo zadnje pitanje naših čitatelja je, kad ćete gospodine Pupovac u mirovinu, vrijeme je za mlade na političkoj sceni? Pa ja ću u mirovinu kad se steknu uvjeti za to. A uvjeti što se tiče dobi su odavno tu, mislim na saborske uvjete. A kada ti ljudi koji mi u stranci, institucijama srpske zajednice, budemo stvorili kao svoje nasljeđe, a na sreću značajan dio ljudi je već tu, i kada oni stupe na naše mjesto, onda sasvim sigurno neće biti potrebe niti da ja budem tu. A to što postoje ljudi koji misle da ja smetam, pa bi me onda trebalo na vrijeme otpremiti u mirovinu, to ljudi sasvim sigurno ne mogu očekivati da će im njihove želje i njihovi zahtjevi biti ispunjeni. Dakle, mlade generacije, ljudi u SDSS-u su već na pozicijama od općine, gradova, županija, zastupnika i njihovo je vrijeme. Pred njima je vrijeme, a na meni je da im pomognem, da im osiguram da imaju normalno funkcioniranje, normalan rad u okolnostima kada ljudi poput ovih koji vas pitaju za moju mirovinu ne vide koliko je teško osigurati tim ljudima da mogu normalno funkcionirati i da budu zaštićeni od pitanja, od napada, od komentara kakve ste vi čitali u vezi sa mojim djelovanjem. I evo za sam kraj mene zanima kako je 2020. godine biti Srbin u Hrvatskoj? Pa vidjet ćete kad krene naša kampanja za parlamentarne izbore. Možda ćete dobiti odgovor ili barem dio odgovora. Ono što bih samo htio reći na to pitanje. Prvo, ja nisam nikad u hrvatskoj politici bio samo Srbin, niti sam se bavio samo time. To je za mene neprirodno i neprirodno za zajednicu koju predstavljam, za narod koji predstavljam. Srbi su se uvijek smatrali dijelom hrvatskog društva i politika koju mi vodimo je takva. Oni, i tu vodimo
tu smo uvijek u nesporazumu sa onima u Hrvatskoj koji tako ne smatraju. Koji ne misle da Srbi mogu biti ravnopravni i da mogu na bilo koji način drugačije razmišljati o tome kako vide Hrvatsku, nego onako kako netko misli da bi trebali vidjeti Hrvatsku. Drugo, a kako je biti Hrvat u Hrvatskoj? Kako je biti netko od tih sa foruma koji tri decenije imaju problema samo sa Srbima? Kako je biti Hrvat koji ne vidi, ne osjeća, ne zna ni o čemu drugome nego o Srbima? O neprijateljima, o Srbima kao hrvatskom problemu, o Srbima kao najvećoj hrvatskoj teškoći. Dakle, kako je biti Hrvat sa takvim stavom, sa takvim osjećajem? Kako je biti Hrvat u zemlji u kojoj se organizira referendum o tome da li Milorad Pupovac treba biti u hrvatskoj politici ili ne treba? A to je bio referendum 2018. 2019. Dakle, ne pitajte me kako je biti Srbin u Hrvatskoj. Pitajte me kako je biti Hrvat u Hrvatskoj kad nakon svega sa tom, kao što je predsjednik Milanović u jednoj nesretnoj okolnosti rekao, šakom jada od Srba koji su ostali živjeti u Hrvatskoj i koji ne mogu imati mira. Zbog toga što postoje ljudi koje progone duhovi, koje progone loši duhovi i koji Hrvatsku drže taocem svojeg odnosa prema Srbima, svoje mržnje prema Srbima, svoje netolerancije prema Srbima, svoje zaslijepljenosti. Čime? Pa time što su Hrvatsku vratili u položaj prije nego što su ušli u savez sa Srbima krajem 19. stoljeća. Da, gospodine Pupovac, hvala vam lijepa na sudjelovanju u intervjuu i puno uspjeha u daljem radu. Hvala i vama.